Zato je potrebna vjera. Pogotovo je to potrebno ovdje nama. Mi, braćo, živimo na mjestu koje se Bosna zove. Ubijaju te. Smrtnuti izrekoše presudu. Tebe više ne smije biti. I uspomenu valja čak kriti na tebe. Hoće da te nema. I stide se tebe. Mi živimo ovdje, gdje i desni i lijevi hoće da nas nema. Da nemamo kuću, da nemamo dom. Istaknimo zastave naše zemlje, da pokažemo svijetu da je Bosna živa, da je ima i da će je do sudnjega dana biti, jer u njoj žive ljudi koji znaju ko je i šta je domovina i koji su spremni za istu se žrtvovati.